Evo, za sve koje me ne znamo, ime je Ivan Rajs, 30 godina, rođen u Zagrebu. Bavimo se već na ovom projektu Kuće Šenoa već preko 4 godine aktivno, odnosno 3 godine od otvaranja muzeja. Tijekom cijelog tog projekta, od samog starta, cijela obitelj, odnosno moj brat Marko, moja majka i otac su sudjelovali u samoj razradi projekta od samog početka do danas. Kad ste već spomenuli mog brata Marka, on se trenutno nalazi u Africi, u Keniji, radi za jednu našu hrvatsku tvrtku i tako da mi je to na jedan naš specifičan način vodimo ovaj projekt. Ja u Zagrebu, on u Keniji, ali naravno imamo tu pomoć i suport od mnogih, ajmo reći, uže i šire što i obitelji, što i prijatelja i poznanika koji nam tu uskaču. Nego smo odlučili osnovati muzej Augusta Šena i obitelji i predstaviti upravo tu ideju mojeg djeda i bake danas 20 godina, 25 godina kasnije javnosti. Tako da smo mi, cijela obitelj smo zajedno u tome, nas 4 od prvog dana. Te pohvale općenito i komentari ljudi koji nas prate i koji dolaze ovdje nas stvarno potiču da budemo još bolji, jer vidimo da zbog nekoga ipak to i radimo, da ima ljudi koji oko toga, koji to cijene i koji to dolaze zbog toga što mi radimo. Što se tiče sad nagrada, pored ove vrlo vrijedne nama nagrade, prvenstveno zato što je struka odala priznanje našem radu. To je naša prva nagrada da je baš struka projektnog menadžmenta u Hrvatskoj prepoznala vrijednost našeg projekta i ljudi koji dolaze ovdje, naši posjetitelji, često im kažemo za to. Ono što bi stvarno htio poručiti budućim projektnim menadžmentima, nemojte čekati neki pravi trenutak, mislim da je stvarno pravo vrijeme krenuti sad.